Bog svima. Sve što je lijepo, kratko traje. Ako je suditi po ovom našem beauty putovanju, sigurno je tako. Stigli smo do finalnog tjedna našeg ROX Beauty Battle-a u koji ulazi 6 influencerica. Rezultate smo računali na temelju vaših lajkova, komentara i glasanja. Nadam se da ste podržali vašu kandidatkinju jer uskoro doznajemo 6 imena. A naše finalistice su... Bravo djevojke, čestitamo našim finalisticama. Ostalim djevojkama koje ovoga puta nisu prošle dalje, zahvaljujemo na sudjelovanju i družimo se neki drugi puta. Nadamo se da vam je bilo odlično, baš kao i nama. Naše finalistice ovoga tjedna imaju novi zadatak uz još jedan ROX Beauty favorit uz kojeg ćete se i kod svoje kuće osjećati kao zvijezde. Koriste ga zvijezde poput Jennifer Aniston i Kim Kardashian i mnogih drugih. Svi sanjamo o zategnutoj koži lica i tijela, pa možete li pogoditi o čemu je riječ? Predstavljam vam NuFace, snažne mikrostrujne uređaje za toniranje lica i tijela. Ovo prirodno neinvazivno rješenje koristi mikrostrujnu tehnologiju koja poboljšava konture, tonus kože i smanjuje bore. Naših 6 finalistica će vam ovog tjedna pokazati sve što trebate znati o uređaju i počastiti vas popustom da vi možete počastiti svoju kožu. No, druženju nije kraj. Sljedećeg smo vikenda za cure pripremili wellness i spa vikend. A gdje? Pa vidjet ćete i sami. Sada ćemo pogledati kako nam je bilo ovog vikenda u Novom Sadu gdje smo se družili sa svih 16 djevojaka. Ne zaboravite pratiti naše objave jer uskoro saznajemo tko je pobjednica u drugom po redu ROX Beauty Battle-u. Vidimo se. Pusa!